zbog raznih nedjela nakon vojno-redarstvenih operacija Bljesak i Oluja osuđeno je dvostruko više osoba, 1492 osobe. Državno odvjetništvo pak, to je samo dokaz kako je pravna država funkcionirala cijelo vrijeme od samog nastanka. Državno odvjetništvo u svom pak godišnjem izvješću za 2001. smatra da je bilo destrukcije postupaka zato što u 2001. nije bilo ni jedne kaznene prijave protiv Hrvata, a da, citat, godinama se počinitelje ratnih zločina progonilo na nezakonit način. Događaj i zločini počinjenju od agresiji prepuštaju se zaboravu, a pravda i istina i u domaćoj sudskoj praksi usklađuju se s filozofijom haškog tužiteljstva, promjene slike i istine o Domovinskom ratu. Zato što odbijaju takve optužnice, generali Gotovina i Bobetkov stoje iza pravne države, stoje iza ideje vladavine prava, jer su se borili za slobodu kao univerzalnu vrijednost na koju i Hrvatska ima pravo. Time što odbijaju prihvatiti neistinu u haškim pravnim dokumentima, neistinu suprotnu ne samo saborskim deklaracijama, nego i deklaracijama UN-a, oni odbijaju da se ta neistina postulira kao povijesna istina. Oni s pravom odbijaju da se haške optužnice poput kancerogenog tkiva prošire i zadominiraju hrvatskom međunarodnom scenom kao konačna politička i povijesna ocjena o Domovinskom ratu. Zato je u pravu admiral Domazet kada pristaje na razgovor s haškim istražiteljima kao osumnjičenik, jer razgovarati se mora, ali kada odbija razgovor, jer mu nakon 3 dana nije rečeno zašto ga se sumnjiči. Ovi primjeri zorno govore kako haško tužiteljstvo ne poštuje niti rezolucije UN-a i Vijeća sigurnosti, ali ni elementarna ljudska prava ljudi koje sumnjiči ili optužuje. Program modernizacije Hrvatske i putovi izlaska iz krize. Već osnovni gospodarski pokazatelji ukazuju na ozbiljnost situacije. Vanjski dug Hrvatske narastao je na 13,3 milijardi dolara duga. Nezaposlenost je sada nešto ispod 400.000, dakle oko 22%. Unutarnji dug kreće se oko 20 milijardi kuna. Ove godine dospijeva na naplatu oko 5 milijardi dolara vanjskog duga. Svi ovi pokazatelji govore da se Hrvatska nalazi u sličnoj situaciji kao i Argentina prošle godine. Bez vizije i strategije vlastita razvitka, aktualna vlast rasprodaja sve vitalne hrvatske potencijale, bankarski sustav, telekomunikacije, medije, energetike. Bankarski sustav u vlasništvu je stranog kapitala 94%, a takvog primjera nema u tranzicijskim zemljama. Telekomunikacije su u većinskom vlasništvu stranih kompanija. Mediji su u većinskom pretešnom vlasništvu stranog kapitala. U tijeku je rasprodaja energetskog sektora i turističkih potencijala. Hrvatska nakon 3 godine mandata aktualne vlasti nije bliža europskim integracijama. Tu činjenicu treba priznati, analizirati uzroke takvom stanju i definirati strategije izlaska iz krize. Nemamo više pravo biti niti optuživati jedni druge, niti sami pridonositi beznađu. Treba također upozoriti na nerealna očekivanja, ideološka zavaravanja da će nam članstvo u Europskoj uniji stvoriti samo po sebi modernizaciju gospodarstva i društva i osigurati ekonomski prosperitet. Treba upozoriti da Europska unija može biti opterećenje ako nismo dovoljno jaki. Zato bez obzira kada ćemo biti primljeni u Europsku uniju, naša je zadaća osposobiti se za partnerske odnose s europskim zemljama i to je prioritet modernizacije Hrvatske. Naše članstvo u Europskoj uniji mora biti i njihov interes, a ne nama nagrada za poslušnost. Kada uspostavimo partnerske odnose s članicama Europske unije, onda će iz tog partnerstva proizići modaliteti odnose između Hrvatske i ostalih europskih zemalja. Da bi mogla postati partner, Hrvatska se mora prvo riješiti svoje kaotičnosti. Hrvatska ima najvećim dijelom zastavljene strukture, tehničke i tehnološke,
zastarjelo znanje, neadekvatno obrazovane stručnjake, zastarjele načine rada i organizacije. Da bi ostvario obrazovni gospodarski rast, ubrzani gospodarski rast i društveni razvoj, hrvatski narod ne smije izgubiti vjeru u vlastitu sposobnost i treba prestati iščekivati pomoć izvana. Moramo shvatiti da o svakom pojedincu i njegovoj vlastitoj inicijativi ovisi kolektivni napredak i ne treba uvijek očekivati rješenja od vlasti, odozgo, kako je to propovijedano u socijalizmu. Vodeći svjetski ekonomisti i nobelovci uvjereni su da blagostanje nije moguće postići bez oslobađanja ogromnih nacionalnih energija, postizanja nacionalnog samopouzdanja, povjerenja i solidarnosti. Elementi su tog procesa od osjećaja slobode, neugroženosti izvana, postojanje demokratskih institucija, pravne države, sigurnosti radnog mjesta, zadovoljstvo u obitelji i na radnom mjestu, do slobode izražavanja, prakticiranja domoljubnih, nacionalnih i vjerskih osjećaja. Samo nacionalno, samosvjesne zemlje, koje su svoje gospodarske programe ostvarile na domoljublju, imale su ubrzani rast i razvoj. Kako bismo ostvarili blagostanje i sigurnost, ponovo moramo obnoviti pobjednički duh stvoren u Domovinskom ratu, stvoren na zajedništvu domovinske iseljene Hrvatske i solidarnosti cijelog hrvatskog korpusa. Moramo ponovo obnoviti mehanizme solidarnosti i zadovoljstva slobode, stvaralaštva i samostalnosti, ali sada na programu postizanja blagostanja i sigurnosti. Bez te domoljubne energije i poduzetničke inicijative neće uspjeti u jedan program modernizacije. Ciljevi gospodarskog razvitka i nositelji razvitka. HIP je još u srpnju 2001. godine iznio ciljeve gospodarskog razvitka Hrvatske i dozvolite da ovom prigodom ne iznosim podrobno osnovne postavke našeg programa. Gospodarski ili preciznije razvojni ciljevi Hrvatske prema HIP-ovom programu su, samo da podsjetim, prometna i prostorna integracija Hrvatske, nove industrije znanja, reforma sveučilišta, jer sa sadašnjih 8% ljudi sa visokom spremom želimo dostići 20 do 24%, turizam i zdrava hrana, modernizacija državne uprave, Hrvatska bez periferije, znači ravnomjerni razvoj, za socijalno aktivno stanovništvo ili odnosno drugim riječima zaposleno za sve, mlade i stare. Ključne riječi za razumijevanje razvoja moderne Hrvatske u našem programu biće znanje, nove tehnologije i komunikacije. Međutim, važno je ovdje napomenuti tko mogu biti nositelji razvoja moderne Hrvatske i modernog hrvatskog društva. Zato to ne može biti tek nekoliko subjekata, a ni samo oni na kojima se oslanja aktualna vlast. Sporazumi o partnerskim odnosima između aktualne vlasti, sindikata i poslodavaca danas su uglavnom razvojni, a bili su postavljeni na takvim osnovama da nisu mogli osigurati blagostanje i budućnost hrvatskog naroda. Smatramo zato da sljedeći subjekti moraju biti nositelji razvoja hrvatskog gospodarstva. Poduzetnici i menadžeri, nositelji su poslovnih inicijativa, izvorni su pokretači gospodarskih ciklusa i nositelji razvoja. Sveučilišta mogu osigurati autonomne razvojne programe i znanje za razvoj. Da bi sami mogli funkcionirati kao autonomni subjekt, mora postojati autonomija sveučilišta, ali isto tako moraju se uspostaviti nove veze između znanosti i gospodarstva. Banke. Novac se nalazi u bankama, koje su zainteresirane za razvojne programe i imaju kapital za financiranje razvoja. Problem je formirati hrvatske banke, koje će biti zainteresirane za investiranje u dugoročne projekte, a ne brzo izvlačenje profita. Vlada. Ne kao poduzetnik, već graditelj kontrole i nadzora. Vlada je loš gospodarstvo. Danas je najveći dužnik jer duguje 613 milijardi dolara duga. No nezaobilazna je u uspostavi izgradnji demokratskih institucija i vladavine prava, kako bi cijeli gospodarski sustav mogao funkcionirati. Posebno treba naglasiti ulogu crkve.
jedina institucija u Hrvatskoj koja ima autoritet kod najvećeg dijela pučanstva i zadaću zaštite i promicanje nacionalnog i kulturnog identiteta. Bez tih vrijednosti nije moguć ni opstanak, a ni razvitak. Zato će crkva imati važnu ulogu u uspostavljanju kriterija za ravnotežu između socijalnih i materijalnih interesa pojedinih društvenih grupa. I konačno, subjekt razvoja moraju biti i udruge. U Hrvatskoj postoji veliki broj udruga, ali dobar dio nije svjestan svoje uloge kao subjekta civilnog društva. Hrvatske udruge od strukovnih do braniteljskih trebaju više oblikovati i štititi standarde civilnog društva, ali na temelju nacionalnih vrijednosti i vlastitog kulturnog identiteta. Dozvolite, dame i gospodo izaslanici Prvog sabora, da sad vam iznesem strategiju izlaska iz nacionalne i gospodarske krize. Ako želimo dati ocjenu sadašnje političke situacije, onda nju određuje nekoliko značajki. Prvo, aktualna vlast nema strategije i programa kojim bi Hrvatsku izvukli iz gospodarske krize. Koalicija na vlasti opterećena je svojim međusobnim odnosima i suprotstavljenim programskim i privatnim interesima. Svojom politikom detuđmanizacije aktualna vlast generira nacionalnu krizu. Drugo, oporbene političke stranke većim dijelom također su opterećene svojim unutarnjim problemima i nemaju niti vizije, niti ličnosti koja bi mogla ukazati na izlaz iz krize. Politička kultura u cjelini, pa tako i odnosi između oporbenih stranaka su takvi da je teško vjerovati da će u dogledno vrijeme neka stranka ponuditi program obnove Hrvatske. Treće, Europska unija i međunarodni čimbenici imaju svoje strategije i programe razvoja u kojima Hrvatska nije prioritetni interes, neovisno o aktualnoj gospodarskoj i političkoj situaciji u Hrvatskoj. Zapadno-balkanska asocijacija jedno je od tih rješenja. Niz pritisaka kojima je Hrvatska izložena, uključujući i politiku haškog tužiteljstva, imaju za cilj prisiliti Hrvatsku na te i takve regionalne integracije. Četvrto, predsjednik Republike Stjepan Mesić, unatoč smanjenim predsjedničkim ovlastima i bez jake političke stranke koja bi mu osigurala utjecaj, dodatno destabilizira političke odnose, kako u vladajućoj koaliciji, tako i u oporbi. Njegov udio u politici detuđmanizacije donio mu je simpatije na međunarodnom planu onih međunarodnih čimbenika koji nisu bili pristalice međunarodnog priznanja Hrvatske. No istovremeno je njegovo ponašanje srozalo stvarni međunarodni ugled Hrvatske, a bez ikakve ugleda u hrvatskom narodu. Zemlji i svijetu, hrvatski građani posebno, duboko su razočarani sadašnjom situacijom. Žive bez nade i ponosa i gube vjeru u budućnost. Oni s pravom očekuju političku stranku koja će imati i viziju i vodstvo da zemlju izvedu iz krize. Što nam je činiti u tim i takvim okolnostima? Duboko sam uvjeren da izlazak iz gospodarske i nacionalne krize nije moguć bez duhovne i moralne obnove nacije. Tu obnovu moramo graditi na zaštiti i promicanju nacionalnog i kulturnog identiteta i temeljnih vrijednosti na kojima je stvorena Hrvatska država. Slobodi, suverenosti, nezavisnosti i demokracije. Samo samosvjesna i samouvjerena nacija može izaći iz krize. Samo ako ponovo oslobodimo stvaralačke energije hrvatskih ljudi, sa željom da stvorimo zemlju blagostanja i sigurnosti, samo onda možemo uspjeti. Ako osiguramo svakom pojedincu jednake šanse i mogućnosti za stvaralaštvo i rad, ako ponovo budemo spremni na solidarnost i zajedništvo, siguran sam da ćemo uspjeti. Hrvatska je pobjedila u Domovinskom ratu, ne zato što je imala bolje oružje, nego zato što je bila solidarna
i što je bila vođena zajedničkim interesom. Zato ne trebamo očekivati ni od koga ni nagrade, ni priznanja, ni kazne. Sami moramo postati gospodarski jaka i sigurna zemlja u kojoj će se poštivati i nacionalna i individualna ljudska prava, u kojoj će svaki čovjek, obitelj i cijela zajednica biti vrijednosti koje ne smije nitko ugroziti. Primijenit ćemo europske i svjetske standarde, ne da bi se priključili Europskoj uniji, već da bismo pokazali kako smo izvrsni kao i drugi, a u nekim stvarima i bolji od drugih. Moramo biti tako dobri da drugima bude u interesu uspostaviti partnerske odnose s nama, zato na sve međunarodne ugovore moramo gledati ne kao na cilj međunarodne politike, već kao na sredstvo za postizanje nacionalnog blagostanja i sigurnosti te osobne koristi hrvatskih građana. Prvi je korak da KIP postane jaka parlamentarna stranka, prepoznatljiva po svojem programu za modernu Hrvatsku. Prepoznatljiva po programu ljudima koji su sposobni provesti taj program. To je zadaća našeg unutarnjeg ustroja i javnog političkog djelovanja. Mi imamo časne ljude koji su sudjelovali u stvaranju Hrvatske države, koji su uspješni u svojim profesijama, koji su vjerodostojni i po riječima i po djelima. KIP mora biti otvoren prema svim onim hrvatskim ljudima koji danas ne mogu iskazati svoje političke težnje, a nezadovoljni su političkim prilikama i političkim strankama ili sukobima u tim strankama. KIP je otvorena stranka za sve, a pogotovo one koji su baštinici političkog nasljeđa prvog hrvatskog predsjednika dr. Franje Tuđmana. Zato ih pozivamo u KIP da završimo ustroj KIP-a u što kraćem periodu i počnemo djelovati na svim razinama, od općinskih vijeća do Sabora. Drugi je korak stvaranje koalicije hrvatskih stranaka na programu za modernu Hrvatsku. Bez obzira koliko kratko ili dugo ostala aktualna vlast, moramo raditi na stvaranju oporbene koalicije. Ako nema jake oporbe, nema ni demokracije, nema alternative, nema one snage koju narod može prepoznati nadu, ponos i budućnost. Zato je naša obveza stvoriti koaliciju i nakon izbora preuzeti odgovornost za budućnost zemlje. Treći korak. Kako bismo riješili nacionalnu krizu, moramo postići nacionalni konsenzus oko 3 bitna pitanja. Prvo, odnos prema stvaranju Hrvatske države ili odnos prema Domovinskom ratu. Nitko na nacionalnom poniženju nije izgradio prosperitet nacije i zato birači, bilo na izborima ili na referendumu, imat će presudnu riječ kako bi zaustavili razaranja razvoja u hrvatskom nacionalnom biću. Drugo, odnos prema Hrvatima u dijaspori i posebice prema Hrvatima u Bosni i Hercegovini, prema kojima Hrvatska ima ustavne, ali i međunarodne obveze. Treće, odnos prema međunarodnoj zajednici, Međunarodnom sudu u Hagu, međunarodnim financijskim institucijama, NATO-u i Europskoj uniji. To su pitanja oko kojih treba postići konsenzus. Ako se parlamentarne stranke ne budu mogle usuglasiti oko tih pitanja, onda će biti potrebno ići na referendum i rješavati ih jedno po jedno. Četvrti je korak obnova demokratskih institucija. Moramo obnoviti političke institucije koje je ukinula ova vlast radi demokratskog ustroja same politike. Moramo vratiti vodovni sabor, vratiti županijski dom sabora, bez kojeg nema niti političke stabilnosti, niti uravnoteženog razvoja lokalne uprave i samouprave. Moramo vratiti politička prava ljudima koji radi u državnoj upravi, a zabranjeno im je članstvo u strankama, tako što ne poznaju razvijene demokracije. Moramo vratiti poštivanje simbola Hrvatske države,
od oltara domovine, dana državnosti i ostalih nacionalnih praznika. Moramo poštivati sve velikane, žrtve i heroje Domovinskog rata. Peti je korak stvaranje novih demokratskih institucija kojima ćemo štititi svoje nacionalne i kulturne vrijednosti. Bez takvih institucija nije moguć gospodarski razvoj, niti je moguće ostvariti ranije pokojane ciljeve modernizacije Hrvatske. Zato moramo osigurati i unaprijediti poštivanje osobnih i kolektivnih ljudskih prava, političke slobode i slobodu tiska, političku stabilnost i odsustvo nasilja, učinkovitost državne uprave, kvalitetu javnih usluga, kompetentnost javnih službenika, vladavinu prava, zaštitu osoba i imovine od nasilja ili krađa, nezavisno i učinkovito sudstvo, provedivost ugovora, odsustvo korupcije. Šesti korak promjena političke kulture. I stranke na vlasti, i stranke u oporbi moraju biti lojalne hrvatskim nacionalnim interesima i nacionalnim vrijednostima. Zato i političke stranke, politička javnost i Sabor moraju usvojiti takve standarde po kojima neće biti moguće da se stranke hvale kako su prihvatljive ovim ili onim međunarodnim čimbenicima, već će jedino mjerilo biti njihova prihvatljivost od strane hrvatskih birača i hrvatskog naroda. To je preduvjet da postanemo samosvjesna i ponosna zemlja i da se odreknemo podaničkog mentaliteta. Sedmi je korak promjena odnosa prema međunarodnim integracijama i Haškom sudu. Hrvatska mora biti svjesna da je uključena u različite međunarodne odnose, u neke ponekad i protiv svoje volje. Zato strategije i programe međunarodnih čimbenika treba na vrijeme prepoznati. Morat ćemo ih prihvatiti samo onda ako smo slabi i ako ih nemamo snage odbiti. Rješenje svakog problema je u našoj snazi i umješnosti i znači rješenje. Haški sud nije osnovan radi utvrđivanja istine o sukobima na području bivše Jugoslavije, niti radi pravde. No Hrvatska mora promijeniti odnos prema haškom tužiteljstvu i postaviti se kao članica UN-a i partner, a ne kao okrivljena strana. Hrvatska vlada ima pravo inzistirati u odnosima s Hagom na pridržavanju međunarodnih garancija koje je Hrvatska dobila prije usvajanja Ustavnog zakona, da će Hag podići optužnice za zločine počinjene u agresiji na Hrvatsku i nad Hrvatima u Bosni i Hercegovini. Inzistirati na poštivanju rezolucija Vijeća sigurnosti i UN-a od strane haškog tužiteljstva. Moramo inzistirati na promjeni Ustavnog zakona o suradnji s Hagom, kako bi sama suradnja iz domene politike prešla u nadležnost suda. Sudsko pak rješenje mora biti isto onako kako imaju i druge evropske zemlje. Osmi je korak uzeti sudbinu u svoje ruke. Živjeti u slobodi od vlastite inicijative, stvaralaštva i rada. Priskrbiti sebi, svojoj obitelji i narodu, blagostanje i sigurnost u zemlji, a poštovanje i ugled u svijetu. Dame i gospodo, izaslanici Prvog općeg sabora HIP-a, dragi prijatelji, Hrvatska je danas u gospodarskoj i nacionalnoj krizi, ali izlaza uvijek ima ako vjerujemo sebe, u hrvatski narod i ako znamo što hoćemo i čemu težimo. Mi znamo, hoćemo i možemo. Znamo što nam je svetinja,
vrijednosti koje smo ostvarili u Domovinskom ratu. Sloboda, samostalnost, suverenost. Mi znamo što hoćemo. Modernu Hrvatsku u kojoj se dobro i dostojanstveno živi. Svjesni smo što možemo. Stvoriti demokratsku koaliciju hrvatskih stranaka. Ponuditi program izlaska iz krize, pobijediti na izborima i stvoriti zemlju u kojoj ćemo i mi i naša djeca živjeti u miru, sigurnosti i blagostanju. Dame i gospodo, dozvolite da uz ove izvješće još imamo nekoliko naglasaka koji će prvi je gospodin Nenad Ivanković. Dame i gospodo, dragi stranački prijatelji, ja ću reći samo nekoliko rečenica, a počeo bih sa dijagnozom situacije u Hrvatskoj. Mislim da ona danas vrlo jednostavna, može se izreći u jednoj rečenici, a ta je da je Hrvatska danas bolesna zemlja, a bolesna je zemlja zbog toga što je ova vlast dovela do ruba nacionalnog, gospodarskog, socijalnog i moralnog ponora. Zbog toga je dijagnoza vrlo jednostavna, zbog toga je terapija vrlo jednostavna i ona se sastoji samo, po mom mišljenju, u jednom, da se to kancerogeno tkivo na tijelu Hrvatske ukloni, a to kancerogeno tkivo danas je u Banskim dvorima i na Pantovčaku. Ako to ne bismo učinili, doista bi beznađe i apatija postali naša svakodnevnica, rasprodaja ove naše lijepe domovine, ove naše zemlje, postala bi vjerojatno jedina proizvodna grana sa visokom stopom rasta, a hak, naša kolektivna sudbina i što je najgore, trauma za našu djecu i naše unuke. Zbog toga HIP nije stranka od 5%, da to tako kažem, nego stranka za 51%. To znači prije svega da mi nismo ovu stranku osnovali kao ni udrugu prije toga zbog toga što bismo se mogli zadovoljiti da pređemo nekakav izborni prag, da imamo 5, 10 ili ne znam koliko zastupnika u Hrvatskom saboru i da onda zadovoljno trljamo ruke. Ne, nama nije do toga, nama je do rješenja krize u Hrvatskoj, do rješenja ove teške egzistencijalne krize. Hrvatska je u egzistencijalnoj krizi, radi se o tome hoće li nas biti